Pozdrav svima. Jučer sam vas obavijestio da sam objavio novi blog post koji obrađuje temu prvog SF-21 ambasadora. Danas vam želim ukratko reći što u stvari znači SF-21 ambasador. Posebno zanimljiva činjenica je da u cijelom SF-21 sustavu, odnosno u SF algoritmu, postoji samo 31 ambasadorska pozicija. Dakle, to su pozicije koje nije moguće kupiti novcem. One se dodjeljuju kao posebno priznanje osobama koje su svojim djelovanjem pokazalo iznimno moralno i društvene kvalitete, osobe od velikog utjecaja u našem društvu, i takve osobe postaju zaštitna lica projekta te svojim primjerom predstavljaju vrijednosti na kojima je cijela zajednica izgrađena. Upravo zato je vijest o prvom SF-21 ambasadoru privukla toliku pažnju. Ako vas zanima više detalja o ambasadorskim pozicijama i njihovoj ulozi unutar SF algoritma, pozivam vas da pročitate cijeli članak na blogu na mom sajtu Digitalna franšiza. Ako vas zanimaju ovakve priče i želite pratiti razvoj ove ideje iz prve ruke, slobodno zapratite moj YouTube kanal. Pozdrav, do slušanja i viđenja.